došli kao i u nekim drugim slučajima do trenutka da vidimo da je to problem, da moramo naći način kako da to korištenje te plastike bude održivo. I to je taj izazov, barem onako kako se meni ovako laički čini. A sad da krenemo, gospođo Matak, vidjeli smo koji su tu problemi, vidjeli smo kako taj problem zagađenja, vidjeli smo i neke mikroslike problema unutar Hrvatske. No, možemo li generalno reći, ministarstvo je u konačnici nadležno za zaštitu okoliša, koliki je naš problem kad govorimo o okolišu sa tom otpadnom plastikom, kad govorimo o Jadranu, pogotovo koliko je Hrvatska doista zagađena sa tom plastikom, i odmah s druge strane možda se nadovežete kad govorimo o toj regulativi, o europskoj regulativi, što smo mi po tom pitanju do sada usvojili, a što nam još predstoji i kada nam to predstoji. Evo jedan malo duži ekspoze za početak.